Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, duh su i život. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Filip nađe Natanaela i javi mu: našli smo onoga o kome je pisao Mojsije u zakonu i proroci, Isusa sina Josipova iz Nazareta. Reče mu Natanael: iz Nazareta da može biti što dobro. Kaže mu Filip: dođi i vidi. Kad Isus ugleda gdje Natanael dolazi k njemu, reče za njega: evo istinitog Izraelca u kojem nema prijevare. Kaže mu Natanael: odakle me poznaješ? Odgovori mu Isus: vidjeh te prije nego li te Filip pozva, dok si bio pod smokvom. Na to će mu Natanael: učitelju, ti si sin Božji, ti kralj si Izraelov. Odgovori mu Isus: stoga što ti rekoh vidjeh te pod smokvom, vjeruješ, i više ćeš od toga vidjeti. I nadoda: zaista, zaista kažem vam, gledat ćete otvoreno nebo i anđele Božje gdje uzlaze i silaze nad Sina čovječjega. Danas, kad crkva slavi blagdan svetoga Bartola Apostola, liturgija riječi pred nas stavlja upravo ulomak iz Ivanova evanđelja u kojem Filip nalazi Natanaela i dovodi ga k Isusu. Kako ne bi bilo zabune, jedni smatraju kako je Natanael drugo ime Bartola, budući da se Bartol navodi u popisu 12 Isusovih učenika kao Bartolomej, a u sinoptičkim evanđeljima se navodi u društvu apostola Filipa, dok Ivan, vidimo, uz Filipa stavlja Natanaela. Nas ovdje ne zanima ta povijesna poteškoća, nego se usmjeravamo na Božju riječ koja poziva ljude u društvo Kristovih učenika. Ona i nas poziva svakodnevno kako bismo obnovili svoj poziv i svoju vjeru, te se još spremnije odazvali Isusu na njegov poziv. Zanimljivost ovog ulomka je dakako u Isusovom božanskom znanju, kojim pokazuje kako je vidio Natanaela prije nego li ga je Filip pozvao, dok je bio pod smokvom. Ova zanimljiva slika, biti pod smokvom, vuče nas na staru rabinsku izreku kako se Tora studira sjedeći u hladu smokve. U tome možemo donekle i razumjeti Natanaelovu iznenađenost Isusovim znanjem o njemu. On je naime bio pod smokvom, odnosno čitao i proučavao Toru, zakon i proroke, te je zajedno s ostalim bogobojaznim narodom očekivao dolazak Mesije. Zato mu i Filip dolazi s riječima o pronalasku onoga o kome je pisao Mojsije. Sva Natanaelova traganja, sva proučavanja i pitanja sada se nalaze nadomak njega. I još više, onaj za kojim je tragao, našao je njega. Domalo je Natanael tražio u pismima, a sada svojim korakom ide prema onome koji ga je već susreo. I taj predsusret se zrcali u današnjem susretu. I taj predsusret otkriva Boga pred Natanaelovim očima. Štoviše, budući da Natanael nije samo vidio i uvjerio se, nego je vidio i povjerovao, otkrio je Boga u svome srcu. I to otkriće stvara vjeru koja će ga od sada voditi kroz život. Neka i nama današnje evanđelje i susret Natanaela s Isusom bude ohrabrenje i poticaj. Ohrabrenje kako nas Bog poznaje bolje od nas samih, a poticaj za traganje i pronalazak Krista u riječi i sakramentima. On nas vidi i poznaje, ali mu mi trebamo doći.